Ne možete, braćo i sestre, pomjeriti minutu života. Svaki put sam im to rekao. Moja minuta smrti je određena. I vi teroristi, i vi ekstremisti, i vi banditi, i vi političari, i vi mafijaši, i vi udbaši, svi što mi prijetite, ne možete da ubrzate. Ne možete to. Ne možete. A to sam jednom diplomati koji mi je prenosio prijetnju od državnih struktura Srbije 2008. godine rekao, ne možete da mi pomjerite to. Ja ne biram da li ću živjeti duže i kraće, jer se za to ne pitam. Ja samo biram da li ću svojoj djeci i unučadima ostaviti oca izdajnika ili oca šehida. Ako nemam treći izbor, biram oca šehida, neovisno kada i kako.